U subotu u 22:30 na pozornicu u Starom gradu Labinu na Titovom trgu statiće jedna od najvećih diva hrvatske pop glazbe Nina Badrić. Nina je ujedno i najveća zvijezda ovogodišnje Petrove, tradicionalne labinske fešte kojom se otvara sezona zabavnih, kulturnih i umjetničkih događanja, odnosno ljetnih koncerata, predstava, izložbi i zabava u labinskom Starom gradu. Događanja počinju već u 20:30 koncertom Gradskog orkestra Labin, a nastavlja se nastupima labinskih mažoretkinja, kulturno-umjetničkih društava i mladih labinskih pjevačkih zvijezda. Uz Ninu Badrić prisutne će do ranih jutarnjih sati zabavljati Laguna Band, dok će na šetalištu San Marko biti već tradicionalna zabava uz ples za starije generacije Labinjana i njihovih gostiju. Na Torionu iznad samog Titovog trga održat će se 8. galerija ekstra djevičanskog maslinovog ulja, na kojoj će sudjelovati 7 maslinara i 3 vinara. Špinač će, kako je to već tradicija nekoliko godina, za Petrovu plesati u nešto žešćim ritmovima alternativne rock glazbe. Ove godine posebna je poslastica nastup jednog od najboljih domaćih alter rock sastava Kawasaki Trip, a pridružit će im se sjajni suvremeni riječki alternativci Nord te perspektivni domaći autorski rock band Solarov. Bogat i raznovrsni ljetni program prepun kulturnih događanja i nastupa eminentnih regionalnih glazbenih zvijezda 17. po redu Labin Art Republika započinje u četvrtak 4. srpnja labinskim uličnim čarolijama, cjelovečernjim zabavnim programom za djecu i odrasle, dok se dan prije koncertom ozbiljne glazbe u Labinskoj župnoj crkvi otvara ciklus Klasično ljeto. Svoj koncert otvorenja u idućem tjednu ima još jedna zabavno-kulturna manifestacija na našem području. Rabac Open Air Festival. U petak 5. srpnja u Beat Beach klubu besplatan koncert održat će svima omiljen Massimo, a do kraja kolovoza u Rabcu nas čeka gotovo svakodnevna kombinacija šarenih likova, predstava, glazbenih poslastica i filmova na otvorenom.